Kakva aktivnost mladeži u politici? Trebaju li se sami izboriti za svoju budućnost ili čekati da to umjesto njih učini netko drugi? Odnos mladih i politike te utjecaj iste na iseljavanje nakon završetka školovanja bio je predmet našeg istraživanja. Za početak nam se predstavio, koji si smjer? Hana Hunjet, drugi C, CNC operater. Ja sam Daniel Mudri i idem u drugi razred CNC operatera. Zovem se Saška Brežnjak i idem u treći razred gimnazije srednje škole Ivanec. Ja sam David Galić i idem u opću gimnaziju u srednje škole Ivanec. Ja sam Eva Vinko i idem u treći razred opće gimnazije u srednje škole Ivanec. Koje su tvoje prve asocijacije na pojam politike? Političke stranke, predsjednik, sabor i tako. Ja se baš ne zanimam za politiku, pogotovo ne hrvatsku politiku, ali prve asocijacije su mi definitivno konstantni sukobi među strankama i općenito među pojedincima. Pa na politiku, mislim, prvo kaj mi padne na pamet je korumpiranost, loši političari i ovako općenite stvari o politici, to me baš i ne zanima, ali tako, da. Prve asocijacije su vlada, demokracija i predsjedništvo. Prvo mi naravno padne hrvatska politika i općenito politički sustav, a Hrvatska je poznata kao nerazvijena zemlja i svaki dan na vijestima slušamo samo o svađama i o lošim stranama u politici, pa uvijek imam neke loše asocijacije. Planiraš li ti nakon svojeg srednjoškolskog obrazovanja ostati ili otići van Hrvatske? Volio bi raditi van, pa zbog većih plaća i zbog veza. Ja svoje daljnje školovanje planiram nastaviti u Hrvatskoj, čisto iz razloga neke navike, nove način života, sigurnosti, blizine doma i mislim da ima skroz ok studija i u Hrvatskoj. Da, pa jer mislim da moj smjer koji ja pohađam da ima, da je tražen u Hrvatskoj i da ima dobra primanja. Planiram završiti fakultet u Hrvatskoj i tek onda iseliti i raditi vani. Smatraš li da previše mladih ljudi odlazi iz Hrvatske? Pa da, zato jer ili ne završe škole ili imaju premalu plaću tu i ne cijene. Definitivno odlazi jako puno mladih ljudi van i to jako negativno utječe naravno na Hrvatsku. Ali mislim da su svi oni u potrazi za nekim boljim životom, boljim životnim uvjetima i vjeruju da će to naći van granica Hrvatske. Pa mislim da većinu učenika otiđe van zato jer tam traže bolje poslove i bolje plaće su i bolji život jednostavno tam. Hrvatska je malo bez veze, nema veze. Više ljudi definitivno odlazi van zbog većih plaća i zbog boljih uvjeta rada. Smatram da danas jako puno mladih odlazi, zapravo to je opće poznato i mislim da je to sve do onih državnika i onih viših i na boljim pozicijama u Hrvatskoj, jer oni, mi zapravo uvijek gledamo na njih kao na neke autoritete i oni su nama uzor, a ako se oni loše odnose i ako oni nama daju takvu sliku o Hrvatskoj, onda im imamo takvu sliku o Hrvatskoj i zapravo uopće nemamo više motivacije ostati ovdje.